Iza nas je 2021. godina koju je Vlada Republike Hrvatske proglasila godinom čitanja. Čitanje nas odvodi u svjetove koje nikada ne bismo vidjeli, upoznaje nas s ljudima koje nikada ne bismo upoznali i omogućuje nam osjetiti emocije koje inače ne bismo osjetili. Sve navedeno izuzetno dobro djeluje na čovjekovo psihičko zdravlje, što je posebno važno za vrijeme u kojem živimo, vrijeme pandemije. Pandemija koja nas prati već drugu godinu, svima pa tako i knjižnici, otežava rad, ali unatoč epidemiološkim mjerama, unatoč nemogućnosti ulaska određenom broju naših korisnika u prostor knjižnice, knjižnica je u 2021. godini brojila 7182 člana, što je za 179 članova, odnosno za 2,2% više u odnosu na predpandemijsku 2019. godinu. Godina čitanja, odnosno 2021. nama je značajna iz nekoliko razloga. Prvi je razlog nova zgrada knjižnice koja je dovedena pod krov, te se sada jasno vide njeni vanjski obrisi, a u punom su jeku i unutrašnji radovi. Drugi veliki projekt započet u 2021. godini je Kultura u pokretu, koji će omogućiti kupnju novog, suvremenog bibliobusa. Projekt se financira u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. A ukupna vrijednost projekta je preko 3 miliona 990 tisuća kuna. Provodi ga Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci s partnerima Vukovarsko-srijemskom županijom i gradom Vinkovcima. Započeo je i projekt Virtualna stvarnost u Bibliobusu 2+, koji predstavlja proširenje razvojnih projekata Virtualna stvarnost u Bibliobusu i Virtualna stvarnost u Bibliobusu 2. Financiran je sredstvima Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske, Vukovarsko-srijemske županije i Gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Tako će djeca, mladi, učenici, ali i korisnici Gradske knjižnice pomoću VR naočala moći uživati u 21. sceni usko vezanim za Vukovarsko-srijemsku županiju. VR tehnologija na inovativan način u ovom projektu simulira scene iz područja kulture, znanosti, povijesti, zemljopisa i sporta Vukovarsko-srijemske županije na način prilagođen učenicima osnovnih i srednjih škola. Tijekom 2021. godine knjižnica je provela nekoliko akcija. Prva od njih je bila slikovnica Slatkiš i poruka za prijatelja, kojom su Vinkovčani prikupili preko 500 paketa za djecu potresom pogođenih područja. Paketi su se sastojali od knjiga ili slikovnica, slatkih proizvoda i poruka ohrabrenja. U suradnji s Crvenim križom paketi su dostavljeni na potresom pogođena područja u veljači i ožujku 2021. godine. Govoreći o uslugama i sadržajima kroz 2021. godinu, treba reći kako smo ih prilagođavali epidemiološkim mjerama, pa je tako Noć knjige u cijelosti održana u virtualnom okruženju. U svibnju se počinju organizirati aktivnosti uživo s ograničenim brojem korisnika, ali su prenošene putem Facebook stranice knjižnice. Dolaskom ljeta, kad su pandemijske brojke bile povoljne, ponovno je organizirano Ljeto u knjižnici, ljetno kino u dvorištu knjižnice i inbook. Posjećene su bile VR i 3D radionice. Vinkovačke jeseni knjižnica tradicionalno obilježava prigodnom izložbom i predavanjem doktorice znanosti Anice Bilić, a novost je bio literarni natječaj Male Vinkovačke jeseni. Razlog raspisivanja natječaja leži u činjenici da je Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci davne 1970. godine utemeljila Male Vinkovačke jeseni, koje danas nose naziv Dječje Vinkovačke jeseni. Prvi godina su upravo literarne manifestacije bile središnji događaj Malih Vinkovačkih jeseni. Prošlogodišnji je natječaj bio raspisan na nacionalnoj razini u dvije kategorije, stariji osnovnoškolci i učenici srednjih škola. Zadana tema bila je zavičaj. Završna svečanost, dodjela priznanja i nagrada autorima najboljih radova održala se 11. rujna 2021. godine. A pobjednici su bili Luka Gelo iz Vinkovaca s radom Moj mi dido sinoć pripovido, te Nika Pešić iz Tršća s radom Tršće. Ponosni smo što će ovaj natječaj postati tradicionalan, pa je već u pripremi natječaj i za 2022. godinu.
Mjesec Hrvatske knjige manifestacija je koja kroz mjesec dana od 15. listopada do 15. studenoga naglašava važnost knjiga, čitanja i knjižnica u suvremenom društvu. Prošle se godine održao pod motom Ajmo Hrvati se s knjigom. U knjižnici je u mjesecu Hrvatske knjige održano 7 predstavljanja knjiga, 4 radionice, 2 izložbe, 1 predavanje, gradsko i županijsko natjecanje u čitanju naglas i online akcija Minuta za čitanje, u kojoj je sudjelovalo 20 osnovnih i srednjih škola s više od 110 video zapisa. Svojevrsne novosti u radu knjižnice su i 2 nove kućice za knjige, koje su postavljene u Vrtnom naselju i Željezničkom kolodvoru, te ih je sada ukupno 7 u gradu. Osnovan je i čitateljski klub Čarobnjakov šešir, koji okuplja osnovnoškolce, pa tako u knjižnici sada djeluju 2 čitateljska kluba. Čitateljski klub za odrasle Book Zone te spomenuti Čarobnjakov šešir. U vrijeme je došašća knjižnica pripremila iznenađenje za najmlađe, a to je bio božićni brlog. Radi se o malom prostoru u prizemlju knjižnice, koji je uređen u božićnom duhu, opremljen radnim materijalima gdje su najmlađi Vinkovčani mogli iskazati svu svoju kreativnost. Čiznice koje pripremaju za Svetoga Nikolu vinkovački mališani ukrasili su šarenim i veselim bojama. Bojamo za Svetog Nikolu, a ja ću šareti. Za Svetog Nikolu sam nacrtala čizme i onda sam iz igraonice stavila čiznu. U kutku za najmlađe šuškaju šareni papirići i slušaju se božićne pjesme. U prosincu su proglašeni najčitatelji gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci za 2021. godinu, a oni su u dječjem odjelu dječje knjižnici Mira, Tena Majdančić i Matija Barac, u odjelu za odrasle Dražen Vučić i Vladimir Đurđević, dok su to u bibliobusnoj službi Vukovarsko-srijemske županije Lovro Rimac i Nada Bajić. Prošle smo godine upriličili i predstavljanje 17 knjiga na 20 promocija. 3 su se promocije održale u online okruženju, 2 su bile hibridne, a ostatak, onako kako svi najviše volimo, uživo. Kao i uvijek, vodilo se računa da među predstavljenima budu zastupljeni dječji, lokalni i mladi autori, velika književna imena i znanstvenici. Programima smo se uključili u organizaciju svih važnijih događaja u Vinkovcima i okolici. Zahvaljujući svim aktivnostima i događanjima u knjižnici, Vinkovčani su imali priliku čuti uživo brojna poznata imena. Julijanu Matanović, Zorana Ferića, Miju Dimšić, Franu Riđana, Jelenu Pervan, Davora Rostuhara, Dubravku Miljković, Stipu Božića i Stjepana Tomaša. Govoreći o stručnom dijelu rada knjižnice, možemo reći kako je 2021. godina bila izrazito dinamična i vjerojatno najuspješnija do sada. Već smo na početku filma spomenuli projekte nove zgrade knjižnice i novog bibliobusa, ali tu je cijeli niz drugih aktivnosti. U siječnju 2021. godine smo po prvi puta javnosti predstavili novu rukopisnu zbirku Josipa Kozarca. Vrijedne rukopise Josipa Kozarca koji su se čuvali u Vinkovačkoj gradskoj knjižnici u Domovinskom ratu progutala je vatra. Danas, 30 godina poslije, kada obilježavamo 115. godišnjicu Kozarčeve smrti, predstavljena je izložena njegova nova rukopisna zbirka. Novu Kozarčevu rukopisnu zbirku u Vinkovačkoj knjižnici darovao je njegov praunuk Velimir Šurina. Zbirka otkriva 4 dosad neobjavljene pjesme te one popraćene ilustracijama. Predstavljeno je niz njegovih dokumenata, kao i saznanja o rodoslovlju. Kozarčevih potomaka još ima. Izložena su i njegova pisma. Intimna, obiteljska, dosad nepoznata. Time se Kozarčeva ostavština vratila onamo kamo povijesno i pripada. U stručnu potporu Komisije za narodne knjižnice Hrvatskog knjižničarskog društva, knjižnica je organizirala 15. travnja 2021. godine stručni skup međunarodnim sudjelovanjem Strip u knjižnicama povodom 145 godina gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Na skupu su se mogla čuti 4 pozvana i 23 prijavljena izlaganja koja su tematizirala strip u knjižnicama, školama i fakultetima. Drugi je skup bio 15. okrugli stol o pokretnim knjižnicama u Republici Hrvatskoj
i 9. festival hrvatskih bibliobusa, pokretne knjižnice, prije, za vrijeme i poslije pandemije koronavirusa, koji se održao 8. i 9. lipnja 2021. godine. Tijekom dva dana održano je čak 23 izlaganja, a na okruglom stolu sudjelovalo je više od 100 sudionika iz mnogih zemalja svijeta, a organiziran je i tradicionalni natječaj bibliobusne službe Vukovarsko-srijemske županije. Tema je ovogodišnjeg natječaja bio Zakon o čitanju. Najboljim je radom proglašen Zakon o čitanju područne škole Marinci. Novost je i promjena programa za knjižnično poslovanje. Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci od svibnja 2021. godine koristi program za knjižnično poslovanje ZAKI. Do promjene programa je moralo doći jer se radi o najsuvremenijem programu koji podržava RFID tehnologiju koja se planira implementirati u poslovanje knjižnice u trenutku preseljenja u novu zgradu. Prelaskom na ZAKI u budućnosti će biti moguće usluge kao što su samozaduživanje i samorazduživanje knjiga i knjige će biti zaštićene od krađe. Prelazak na ZAKI je članovima Gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci po prvi puta omogućio posudbu e-knjiga uz pomoć aplikacije ZAKI Book, što predstavlja i novu uslugu knjižnice. Knjižnica je u 2021. godini objavila i 4 stručne publikacije. Nova rukopisna zbirka Josipa Kozarca, zbornik sažetaka sa stručnog skupa strip u knjižnicama, te zbornik sažetaka i zbornik radova s 15. okruglog stola o pokretnim knjižnicama u Republici Hrvatskoj. Zaposlenici knjižnice su objavili 19 stručnih radova u različitim glasilima, a na stručnim skupovima su predstavili knjižnicu s 4 predavanja i 3 promotivna filma, što nas čini jednom od najaktivnijih i najprepoznatljivijih narodnih knjižnica u Republici Hrvatskoj. Velika je novost i osnivanje Narodne knjižnice čitaonice Bošnjaci, ogranka Gradske knjižnice čitaonice Vinkovci, pa sada knjižnica ima 2 ogranka, u Bošnjacima i Nuštru. Sve opisano, sva događanja i aktivnosti, kako za korisnike, tako i ona stručna, ne bi bila moguća bez potpore naših prijateljskih ustanova, koje su često ustupale svoje resurse i svoj prostor, kako bi se sve što je planirano pandemiji unatoč moglo i provesti. Zato hvala Gradskom muzeju Vinkovci i Gradskom kazalištu Joza Ivakić Vinkovci. Veliko hvala i našim financijerima, osnivaču gradu Vinkovcima, Vukovarsko-srijemskoj županiji i Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske. Nadamo se da će ova 2022. godina biti još uspješnija, a prije svega se nadamo da će se i pandemija, koja dosta utječe kako na naš rad, tako i na privatne živote svih nas, konačno okončati.